Zaključena je sezona automobilističkog prvenstva Hrvatske na brdskim stazama. Posljednja postaja u kalendaru bio je Dubrovnik, a vozače na krajnjem jugu Lijepe naše dočekao jedan sasvim novi izazov. Nova i atraktivna staza na relaciji Mokošica-Osojnik, dugačka 3345 metara s prosječnim usponom od 7,5%. Natjecanje u organizaciji autokluba Dubrovnik Racing započelo je u subotu 9. listopada održavanjem slobodnih treninga, koje su vozači iskoristili za upoznavanje sa stazom i podešavanje svojih automobila, ali te su treninge vozili uglavnom po suhom, dok je u nedjelju neposredno prije svečanog otvorenja počela jaka kiša. Ipak nitko nije želio dopustiti da vremenske neprilike pokvare dan. Na startnoj listi za 21. nagradu Dubrovnika, Memorial Željko Đuratović, našlo se 79 imena iz Hrvatske i susjedne Crne Gore, a ova utrka pod pokroviteljstvom grada Dubrovnika i turističke zajednice bodovala se, osim za prvenstvo Hrvatske kategorije 1 i povijesnih vozila, i za prvenstvo Crne Gore. Bila je ovo prva dubrovačka utrka bez oca dubrovačkog automobilizma, Dubravka Čikora. Iskrene čestitke Dubrovnik Racingu i bila je teška godina kad otiđe netko tko je utkao svoj život i sve što ima u ovaj sport. To je teško, ali jučer sam rekao da uspomena i dijelo Dubravka Čikora živjet će dogod postoji Dubrovnik Racing, dogod postoji svaki član koji cijeni ono što je on napravio i zato ovim putem isto neka mu je hvala za sve što je napravio za naš sport. Dubrovnik je jedan od gradova koji konkretno ne priča nego radi i ovo je sve jedna simbioza, jer kad se spoji tu klub, lokalna zajednica, savez, to onda je ovaj rezultat. Hvala gradu Dubrovniku, hvala Dubrovnik Racingu, jer ovo što radite vrijedno je i tu smo da vas podržimo do kad god treba. U trenucima kada se počela graditi ova cesta, u tim trenucima se rodila odmah i ideja da zapravo ovo bude buduća staza i za trkalište. Dakle, vjerujem i siguran sam da će još puno trka se upravo na ovoj cesti održavati. Nadamo se i vjerujemo u istinu i najvećeg ranga natjecanja. Još jednom želio bih iskazati duboko poštovanje prema našemu Dubu, čovjeku koji je uistinu otac automobilističkog sporta u gradu Dubrovniku, čovjeku iza kojega stoje brojni rezultati i brojni sportaši koji danas svojim zavidnim rezultatima ostvaruju sve ono što je zapravo Dubo na samim početcima dubrovačkog automobilizma i zamislio. Što se prvenstva Hrvatske tiče, pitanje prvaka uglavnom je riješeno već nakon prvih 7 utrka sezone, tako da u Dubrovniku nije bilo prevelike drame. Ostalo je otvoreno jedino pitanje prvaka grupe N, gdje su za titulu konkurirali klupski kolege iz Dubrovnik Racinga, Đivo Franić i Nikola Radnjić. Đivo je bio u prednosti i tu je prednost sačuvao osvajanjem 5. mjesta u grupi na posljednjoj utrci. Radnjić je završio drugi u Dubrovniku, a drugim se mjesto morao zadovoljiti i u ukupnom poretku. Đivo je ovom titulom zaradio i zlatnu kacigu Haksa za 3 uzastopna naslova. Pobjednik utrke u toj grupi prvenstva Hrvatske bio je odlični Stjepo Manenica, koji je s Mitsubishi Lancerom Evo 9 u jako teškim uvjetima osvojio izvrsno 3. mjesto generalke. Brži od njega bili su samo Vasilije Jakšić iz Crne Gore u automobilu iste marke, dok je ukupni pobjednik dana bio Domagoj Pereković iz AMK Zanatlija
u još jednom Mitsubishiju, no ipak iz nekog sasvim drugog filma u grupi E1. Pa dojmovi su odlični, staza je nova, staza inače pola presvučena snovim asfaltom, pola je ostao stari asfalt, tako da je bilo stvarno sklisko, ali mogu reći zanimljivo. Sad smo se evo stopili sa autom, našli smo problematiku koja nas kroz godine pratila, rješavamo to preventivno i auto vozi, auto je ono bolje nego ikad. Tako da evo ono, mogu reći zadovoljan, sa autom smo napokon dopeljali do onoga što smo htjeli napraviti. Očekivalo se kako će mu ponovno glavni suparnik biti Dejan Dimitrijević iz Velike Gorice, no on je bio 17. ukupno, a 8. u grupi, dok su se na E1 postolju Perekoviću pridružili Matija Jurišić iz autokluba Župa Dubrovačka i Boris Katić iz karting kluba Rijeka. Jurišić je ove sezone sa Škodom Fabijom već ranije osvojio naslov prvaka u grupi A, a ovoga je puta bio prijavljen za grupu E1 s drugim automobilom, no ipak je na kraju Škoda jurila novom dubrovačkom stazom. Pa bili smo prijavljeni sa Audijem od mog tate, ali nažalost nisu gospodili premiju do kraja za ovu utrku, pa smo samo prebacili sa Škodom. Danas je utrka vozila po kiši, nažalost nismo uspjeli pogoditi sve postavke auta po mojoj volji, ali dosta dobro završilo, jako sam sretan rezultatom. Bitku za vrh u grupi A vodili su vozači domaćeg kluba u istovjetnim automobilima Ford Fiesta Rally 4. Na treninzima je Ivan Pulić bio nešto brži, no na kišne se uvjete očito bolje prilagodio Žarko Knego i slavio s prednošću od gotovo 3 sekunde. Potpuno nova staza, malo je asfalt ovako loši u gornjem dijelu, ali vrhunska baza za daljnje utrke i nadam se da ćemo dobiti novi asfalt koji će nam pomoći da unaprijedimo ovu stazu. A generalna organizacija je bila vrhunska i dosta dobre vožnje usprkos ovoj kiši. Prvi put sam sjeo u ovo auto, nisam očekivao iskreno da će ovako biti, malo se poklopilo što je kiša pa je auto dosta dobro prilagođen za to. Treći generalno, prvi u klasi u grupi, tako da sam zadovoljan. Klubski je Dubrovnik Racing već ranije osigurao novu titulu prvaka, a potvrdio je istu novom pobjedom, ispred Župe Dubrovačke i Splitskog autokluba. Posebnu nagradu primio je gost iz Crne Gore, Nikola Asanović, koji je vozeći bolid Norma M20 postavio prvi rekord staze, 1 minuta 49 sekundi i 542 tisućinke. Pripala mu je nagrada koja nosi ime legendarnog Dubravka Čikora, a uručio ju je njegov sin Hrvoje. U natjecanju povijesnih automobila, utrku u Dubrovniku i naslov prvaka za 2021. godinu osvojio je vozač autokluba Opatija Dino Čučić sa Suzuki Swiftom. Dodajmo još da su večer prije utrke u Dubrovniku dodijeljena i priznanja najboljim vozačima i klubovima za prvenstvo Hrvatske na brdskim stazama 2020. U pandemijskoj sezoni s 3 održana natjecanja titulu ukupnog pobjednika kategorije 1 osvojio je Dejan Dimitrijević, dok su po grupama prvaci bili Đivo Franić, Matija Jurišić i Dejan Kopajtić. Prvak kategorije 2 bio je Laslo Sas, koji je tom titulom došao do izuzetnog priznanja, dijamantne kacige Hrvatskog auto i karting saveza. This helmet I think like a dream. Because I coming this team 10 years ago and I think I want to come to racing there and I very lucky and I find it very good colleague here and everything is like a dream, you know. Like a dream but it's realization, it's unbelievable. Evo, znači pobjeda prvak za 2020. godinu, sezona je takva bila kakva je, kratka, odvozilo se samo 3 utrke zbog korone i sve nastale situacije, ali uglavnom zadovoljni smo normalno kad smo pobjedili, tako da evo, nemamo šta prigovoriti puno. U Dubrovniku je tako zaključena priča za prvenstvo 2020. i odvožena završna utrka za 2021. Automobili će sada u garaže do, nadajmo se, još uzbudljivijeg prvenstva 2022.